Realiti zvezda Marko Janjušević Janjuš se nakon skoro mjesec dana zbog samobistva brata Mihajla vratio u Šimanovce krajem januara. Sinoć se zvanično zahvalio svima u beloj kući jer su imali obzira prema njemu i njegovom razvorenom psihičkom stanju. Međutim, nakon što je malo ojačao, odlučio je da se obračuna sa svim dušmanima u spoljnom svetu. Janjuš je nakon izlaska iz elite dobijao raznorazne poruke kritičnog sadržaja, te je odlučio da stvari preuzme u svoje ruke. Sutra ću izaći, tražit ću da se sve poruke... Sad kažem velikom šefu i produkciji da ću izaći, da te poruke odu tamo gdje treba da odu. Da se predaju gdje treba da se predaju jer sam ih slikao. Slikao sam i o kom profilu se radi. Obavestit će se ono odaljenje za tehnološki kriminal. Moj profil će se baviti tim porukama. Sve ću da slikam, rekao je Janjuš. O čemu tačnije, o kom profilu se radi još uvijek nije jasno, ali nema sumnje da će veo tajne uskoro da se otkrije.